srdečno želim sretan Božić i novu godinu i pripremite fotoaparate, nabrusite objektive jer se za 6 mjeseci vidimo u Termaturi na Fotosofiji 12. Pozdrav svima, ja sam Daniela Pintović i svim čitateljima iz portala Zagori International želim čestit Božić i puno ljubavi i zdravlja u novu godinu. Sretan Božić i uspješnu 2017. godinu svim čitateljima Zagorja Internationala želi Ivan Kovačić. Svim čitateljima Zagorja Internationala želi sretan Božić i svako dobro u novoj 2017. godini. Iskoristit ću priliku i pozvati vas na svečani tradicionalni koncert Božić u Cibuli, koji se i ove godine održava 26. prosinca na Blagoslovu Stjepana s početkom u 20 sati u izravnom prijenosu na drugom programu Hrvatskog radija i na drugom programu Hrvatske radio televizije. Toliko od vaše Josipa Lončar, pozdrav! Dragi moji Zagorci, čitatelji internet novina Zagor International, pozdrav sam treninga Srdputa od Dima. Sretan vam Božić želim, blagoslovljen, uspješnu 2017. godinu, najuspješnju, da vam bude najbolja, najveselija, najsretnija. U srcu vam želim strele i najjači pamet u klubu zemlji Srdputa od Dima. Sretno! Ej, bok svima! Svim čitateljima Zagorja Internationala želim čestit i blagoslovljen Božić, da budete sa svojim najmilijima, da fino papate i da ga provodite onako skromno kako zapravo to i treba biti. Pusti Zagrebačkog Velesajma i zabavnog parka Adria. Ja sam Samantha Reichert. Ćao! Lijepi pozdrav svima, ja sam Davor Dretar Drele i svim čitateljicama i čitateljima Zagorje Internationala želim sve najljepše za Božić i sretnu novu godinu, svaki dan u skupicu dobroga zagorskoga vinčaka. Živjeli! Svim čitateljima Zagorje International želim od srca sretan Božić i sve najbolje u 2017. godini. Svim našim dragim Zagorcima i Kajkavcima želimo sretan Božić i... uspješnu novu 2017. godinu. Sretan Božić, Zagorje! Sretan Božić, Zagorje! Internet! Internet!